od ove klupe. Takve su bile sale u inostranstvu. Magacinski prostori, industrijska zona svakoga grada, tu su klubovi bili. Jedno vrijeme Jugoslovenski postoje srpski, Bošnje tako. Yes. Ja sam pjevao u srpskim klubama cijeli život. Imaš ovako sala, ogromna sala, neka 1000 mjesta, neka riba, neka 500, kako koja. Yes. Imaš ovako 20, to je ovako redova, evo, isto ovako. Evo. Ima šank, okreće se prase, jagnje, roštilji, pive, vina, alkohol i bina ogrome i pjevaš na bini. Yes. Upaljena sva svjetla i nema tu zajebancije, nego pjevaš. Yes. Tako je bilo. Sada... Mi bananicu baš, labelo to. A sada, sele, ovaj... A sada imaš klubove gdje tehnika pošla do savršenstva. Šta treba? Odeš u studio, napraviš sebi matricu, program sve. To govori za gosta. Radni pjevač u klubu mora zna da pjeva. Radni pjevač mora zna, znak u boru, u klubu. Mora da zna. Radni mora. Zvezda ne treba. Zvezda treba samo da dovede publiku. I to je posao. A radni pjevač i tekako dotpjeva sve u živu i da zadovolji sve goste. U drugom bloku da popraš zbog njega. A tvoje da dovedeš publiku i da se slikaš i ništa ništa. Daš ti pjevat, daš zavijat koga to boli kurac. Sada slušaj ovo. Ja sam radio poslije rata. Za vrijeme sam pjevao samo Australija, Kanada, Amerika, samo sam tu vršljio. Kad završio rat, poslije jedno godinu dana sam pjevao u Budvjedno, 10 godina sam pjevao svako djece, sam pjevao kao radni pjevač. To sam radio naši namjerno. Nisam htio da pjevam za palja da eura, da budem gost, pa pjevam 5 dana u mjesec dana, da sam pjevao svaki dan. Imao sam finu, svi finu bakšiša i prošao sam bolje godine svi 20 puta. Sam radio svaki dan. Počeo raditi 1. juna i završio 1. septembra. Radi puna 3 mjeseca svaki dan, pa sam se beri nek ima dnevnicu 2-3 glave i plus bakšiš svaki dan. Pa koja je to pa? Oni gostuju jednom u 20 dana. Znači, dok je sezona, gostuju 2-3 puta i kraj. Najbolja oni su provali, te to, posle 5 godina provalili, vidi mi će kao se nama boli kuja, ja sam prvno stavljeno. Ali ja sam vukao polje, ja sam teglio ko konj. Što kaže Bor, ja sam morao da pjevam da narod uđe. Ja sam, razumiješ, morao da zdovoljam u pauzama da pjevam. Oni su samo gostovali. I tad sam, na primjer, upoznao pjevače koji znaju da pjevaju, koji su velike zvezde i koji ne znaju da pjevaju. Jedna sam od rijetkih koji imam iskustvo i znam tačno ko zna, ko ne zna da pjeva. Velika većina ne zna da pjeva. Vrlo mali broj zna da pjeva. Zajedno pjevaju Ana Bekuta, Snježana Đuričić, Zorica Marković, Zorica Brunsik, Mira Škorić, Ceca Veličković, još jedan, još... Dragan Mirković. Dragan, eto, znači.